Poštovani gledatelji, dobrodošli, počinje dnevnik, evo naših najava. Osječki zavod za informatiku kreirao mobilnu aplikaciju za prijavljivanje na natječaje za potpore Osječko-baranjske županije. Vukovarski poduzetnički inkubator Mjesto je poslovanja, ali i obuka. U jednoj tvrtki provodi se obuka izolatera za cijelu regiju, poslije čega će tržište rada dobiti 250 obučenih izolatera. Osijek se sinoć giba u latino ritmu, državno prvenstvo u latinoameričkim plesovima iznjedrilo najbolje plesače u ovoj atraktivnoj plesnoj disciplini. Zavod za informatiku Osijek kreirao je mobilnu aplikaciju namijenjenu svima zainteresiranima za potpore Osječko-baranjske županije. Lakši pristup informacijama, pregledno sučelje i jednostavno korištenje omogućit će još lakšu dostupnost sredstvima potpora za koje županija i ove godine predvidjela milijunske iznose. Od prvog dana veljače korisnicima Android i iOS platformi dostupna je aplikacija Osječko-baranjske županije koja najvažnije informacije o otvorenim, zatvorenim i budućim natječajima čini još pristupačnijima i preglednijima. Omogućuje korisnicima da u realnom vremenu vide koji su to natječaji, javni pozivi za dodjelu potpora iz proračuna Osječko-baranjske županije trenutno otvoreni, da vide apsolutno sve informacije koje su bitne, a poveznicom na web stranicu Osječko-baranjske županije mogu preuzeti i sve obrasce i dodatne informacije u elektroničkom obliku i dakle napraviti samu prijavu na natječaj, odnosno javni poziv. Razvoj aplikacije odradio je tim Zavoda za informatiku Osijek, a dio rješenja je izveden u suradnji s još jednom osječkom tvrtkom, Shoutom. Uobičajeno je danas da za nekakve specifične potrebe se uvijek izrađuje i pripadajuća mobilna aplikacija koja daje podatke u realnom vremenu i koja je specifična i prilagođena upravo toj vrsti informacija. Pregledno sučelje omogućuje lako snalaženje u menijima od kojih prvi sadrži plan dodjele potpora, a drugi koji je podijeljen na tri dijela, informacije o otvorenim, zatvorenim i budućim natječajima i javnim pozivima. U fazi testiranja ove aplikacije predstavili smo jednom širom krugu potencijalnih korisnika i iskustva su vrlo pozitivna, tako da mislimo da u budućnosti svakako težimo tome da napravimo i neke druge specifične aplikacije. Aplikacijom je moguće podijeliti informacije o potporama i svim onim potencijalnim korisnicima za koje se može pretpostaviti da će biti zainteresirani za određeni natječaj ili potporu. Ono što smo napravili sa izradom ove aplikacije je da smo približili korisnicima te informacije, ali isto tako kroz opciju mogućnosti dijeljenja te informacije i to putem kanala Facebook, Twitter, e-mail i SMS, omogućili smo korisnicima koji su uočili nekakvu interesantnu objavu da tu informaciju podijele korištenjem modernih tehnologija, odnosno elektroničkom komunikacijom. Korisnici iOS aplikaciju mogu besplatno preuzeti preko App Store-a, a oni koji koriste Android preko Google Play-a. Vukovarski poduzetnički inkubator broji sve više stanara. Jedna od tvrtki koje su u njemu pronašle svoje prostorije bavi se distribucijom hidroizolacijskih materijala i sustava u građevini. A posebna je po tome što provodi i obuke za izolatere iz cijele Hrvatske, ali i zemalja regije. Zadnji školovani izolater na tržište rada izašao je davne 1989. godine, pa će se u Vukovaru idućih mjeseci obučavati čak 250 izolatera iz Hrvatske, Srbije, BiH, Crne Gore i Makedonije. Pod budnim okom njemačkog stručnjaka, izolateri iz Srbije upijaju znanja o novim materijalima i tehnologijama u izolaciji ravnih krovova. Ivica se tim poslom bavi već 10 godina, no i za njega je ovaj način rada nešto novo. Moramo da pratimo te nove trendove u svetu, u Europi, da bih mogli da održavamo taj kvalitet što se tiče te građevine i što se tiče samog posla u građevini. Naše tržište je novo, znači mi smo još uvijek ostali u nekom vremenu unazad, ali ovo sve što danas možemo da vidimo i da naučimo ovdje sigurno će nam koristiti u nekom budućem radu što se građevine tiče i tih standarda koje postavlja Europska unija.
Nakon izolatera iz Srbije, na obuku će u Vukovarski poduzetnički inkubator do kraja godine i njihovi kolege iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Makedonije. Ukupno njih 250. Zašto je bitno naglašavati stalno te obuke i važnost rada sa arhitektima i projektantima jest ta da ako imamo na umu da je zadnji izolater izašao iz škole 89. godine, znači nema ih doista na tržištu i velika je potražnja za tom strukom. Ja? Obuke provodi tvrtka kojoj je glavna djelatnost distribucija hidroizolacijskih materijala i sustava u građevini i koja je prije nekoliko godina postala dio velike njemačke grupacije. Nakon početnih prihoda na razini 200 tisuća eura, u 2016. ostvarili su prihod od 3 milijuna eura. Mi smo svi Vukovarci u firmi. Nas od 8 ukupno zaposlenih u ovom trenutku, 6 su Vukovarci. Imamo još tehničkog projektnog predstavnika u Splitu i tehničkog predstavnika ovdje za kontinentalni dio Hrvatske. A firmu smo otvorili, velim ponovno naglašam, zato što smo Vukovarci i htjeli smo napraviti ovdje nešto konkretno, jednu kvalitetnu firmu s kojom se možemo u konačnici i ponositi. I to smo doista uspjeli. Ovom prilikom su iz tvrtke uputili zahvalu Vukovarskoj gradskoj upravi, jer sva potrebna papirologija za useljenje u poduzetnički inkubator u gospodarskoj zoni riješena je u svega mjesec dana. Korak po korak ispunjavamo obećanje, popunjavamo Vukovarsku gospodarsku zonu. One koji su se provozali noću ovdje već su primijetili da dvije hale rade i 24 sata u zoni, što je do prije koju godinu bilo znanstvena fantastika. Oporavak gospodarstva započeo je s farmaceutskom tvrtkom, a potom je nastavljen s tri tvrtke koje su Vukovar učinile središtem obućarske proizvodnje. Puno je onih koji pričaju i misle da je moguće stvari preko noći promijeniti. Nije. Nažalost, mora se raditi pametno, strpljivo, uporno, iz dana u dan i sa ovako puno ovakvih malih priča doći do željenog broja radnih mjesta. A iz ove uspješne tvrtke najavljuju kako bi do kraja godine mogli otvoriti dva nova. Iz fondova Europske unije Hrvatska je osigurala 30 milijuna eura za energetsku obnovu kuća. Ali za sad se čini kako natječaj neće uskoro biti raspisan jer se čeka izmjena uredbe kojom bi se omogućilo i fizičkim osobama da budu korisnici sredstava. Europski parlament ovu bi uredbu trebao izmijeniti tek krajem 2017. No jedinice lokalne samouprave sve ove izmjene trebaju dočekati spremne. Pa je tako i Vukovarsko-srijemska županija usvojila akcijski plan energetske učinkovitosti od 2017. do 2019. godine. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost do srpnja 2015. kad je zatvoren zadnji javni natječaj, zaprimio je oko 12.300 zahtjeva za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća. Zeleno svjetlo tada je dobilo 9.350 zahtjeva, a pokrenuti su projekti obnove kuća teški više od 833 milijuna kuna. Prvo, energetska učinkovitost i energetska obnova obiteljske kuća smo provodili 2011. godine, 2012. Međutim, nakon toga je to sve centralizirano i išlo preko Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, tako da mi nismo imali na to direktan upliv. Kako bi se projekti energetske obnove nastavili i dalje, jedinice lokalne samouprave moraju donijeti određene strateške dokumente. Tako je Vukovarsko-srijemska županija donijela akcijski plan energetske učinkovitosti za Vukovarsko-srijemsku županiju od 2017. do 2019. koji je dio usuglašavanja s pravilima Zakona o energetskoj učinkovitosti. Taj akcijski plan predviđa mjere koje ćemo provoditi u narednih 3 godine. Taj akcijski plan predviđa otprilike 36 mjera, prijedloga mjera koje će se provoditi, naravno iz djelokruga naših svih javnih ustanova, dakle višestambenih zgrada, obiteljskih kuća, industrije, prometa, tako da on dakle diktira trogodišnje razdoblje, a mi smo obvezni naravno činiti akcijski plan za svaku godinu posebno. Do sada je naglasak bio na natječajima za više stambene zgrade te javne ustanove za odgoj i obrazovanje. Dakle, mi smo predali što se tiče više stambene zgrade na području Vukovarsko-srijemske županije nešto preko 20 zgrada je prijavljeno. Što se tiče javne ustanove odgoja i obrazovanja, predano je 7, to su 7 škola.
I tu očekujemo, prošli su sve pozitivno mišljenje, tako da očekujemo i njihovu realizaciju. Energetska obnova i ušteda svih energenata sve češće se ističe kao imperativ u našem društvu koje sve brže troši sve izvore energije, dovodeći u pitanje opstanak stila života kakav trenutno imamo. Mora biti intencija našega društva, dakle smanjenje potrošnje energije općenito bilo koje vrste, dakle električne, toplinske, zahlađanje i tako dalje. To moramo učiniti prvenstveno energetskom obnovom. Drugo, moramo učiniti to ugradnjom visoko učinkovitih uređaja. I treće, naravno, ono što isto možda nije toliko ili je zapostavljeno ili je zaustavljeno u ovome trenutku, to je korištenje obnovljivih izvora energije. Inače, iz fondova Europske unije Hrvatska je osigurala 30 milijuna eura za energetsku obnovu kuća. No za sada se čini kako natječaj neće uskoro biti raspisan jer se čeka izmjena uredbe kojom bi se omogućilo i fizičkim osobama da budu korisnici sredstava. Europski parlament ovu bi uredbu trebao izmijeniti tek krajem 2017. Sportsko-plesna udruga Feniks iz Osijeka i Hrvatski plesni sportski savez organizirali su sinoć u Osječkoj dvorani Jug državno prvenstvo u latinoameričkim plesovima u svim dobnim kategorijama, koje je iznjedrilo najbolje plesače u ovoj atraktivnoj plesnoj disciplini i naša ekipa bila je ondje. Osječka dvorana Jug bila je poprište već tradicionalnog i jubilarnog 25. prvenstva Hrvatske u latinoameričkim plesovima. Više stotina gledatelja uživalo je u plesnim vještinama svih generacija plesača, od najmlađih do veterana. Udruga Feniks osnovana je 1994. godine. Znači, pune 23 godine radimo i djelujemo na području grada i županije. Organizirali smo mnogobrojna natjecanja u Hrvatskom show dance-u, u Hrvatskom saboru kulture i u našem Hrvatskom školskom plesnom savezu. Po treći puta dobili smo organizaciju državnog prvenstva u latinoameričkim plesovima 2017. godine. Ovog trenutka u sportskoj dvorani Jug 2 nalazi se 17 renomiranih plesnih klubova iz Hrvatske, s ukupno 70 plesnih parova, što bi rekli najbolji plesni parovi Republike Hrvatske i svih gradova lijepe naše su došli večeras na natjecanje. Pa, grad Osijek poznat je kao pravi domaćin za velike sportske i kulturne događaje, a ovo večeras će biti posebice dinamično, u ritmu, velikom. To mi koji gledamo uživamo u tome, ali za njih da bi nastupali, da bi bili u tome izvrsni, iza toga stoji veliki rad i veliki trud i zato je sve ovo što večeras gledamo utoliko još i zanimljivije. Mi smo kao domaćini sretni, uzdamo se da ćemo imati dobar plasman naših ljudi i da će biti vrlo uspješni i na svjetskom natjecanju. A gospodine župane, naš grad i naša županija je ponovo centar plesnog hrvatskog podija, da kažemo po treći puta ovo natjecanje u našem gradu. Evo, državno prvenstvo ovdje u Osijeku, u središtu županije. Dakle, ja mislim da je četvrto po redu koje organizira Feniks, športska ali i plesna udruga od Hrvatskog plesno-športskog saveza. Mislim da je ovo atrakcija, zapravo jedan spektakl, a to zahvaljujući ovim mladim ljudima koji već godinama, tamo negdje od 94. njeguju kulturu plesa, kulturu umjetnosti, ali postižu izuzetno zapažene rezultate na natjecanjima ne samo u Hrvatskoj nego i u inozemstvu. Evo, ovo je prigoda ne samo Osječanima nego i onima iz okruženja da zaista vide sjajne naše plesače ovdje u ovoj dvorani na Jugu 2. Očekujemo jedno predivno druženje. Osijek je ponovo domaćin i naša članica Feniks. A Hrvatski sportski plesni savez slavi 25 godina postojanja i tako da nam je velika čast da smo u gradu ponosa Hrvatske organizirali ovo državno prvenstvo u Osijeku. Koliko sudionika ima? 74 najbolja hrvatska para. Kako evo Hrvatski plesni savez kotira u nekim europskim okvirima? Pa moram priznat da sve bolje i bolje imamo. Imamo da pače, imamo polufinaliste europskih svjetskih prvenstva, svjetskog prvaka u Latinu imamo. Idemo malim sitnim koracima, ali idemo naprijed, pomičemo se. Osječani i posebno klub Feniks ponovno su se iskazali kao uzorni domaćini i sudionici hrvatske smotre u latinoameričkim plesovima. Uzgaja se poput žitarica, njezino se zrno nakon sušenja melje u brašno i koristi u spravljanju tjestenine, kruha i drugih pekarskih proizvoda. Preporuča se dijabetičarima i alergičarima jer prepune je vitamina i minerala. Iako mnogi misle kako se radi o žitarici, zapravo je riječ o zeljastom povrću ili čak voću. Upoznajte Heldu, još jedno od biljki s popisa super hrane koju možete pronaći i na osječkoj tržnici.
Izmljevena u brašno ili pripremljena kao kaša, ova se zrna, koja, kako neki tvrde, originalno dolaze s podnožja Himalaja, danas konzumiraju gotovo u cijelom svijetu. U Australiji je smatraju hranom za bebe, u Rusiji je jedu studenti i znanstvenici, a u Kini oni željni dugovječnosti. Upoznajte Heljdu. Zapravo mnogi misle da je Heljda žitarica, međutim nije. Ani biolozi se ne slažu šta je. Zapravo je li to zeljasta biljka ili je to voće, budući da je iz svijeta niče plod. No uzgaja se baš poput žitarice. Najbolje to zna Neven Hrastić, rodom Međimurac, što ne treba čuditi, jer Heljda se u sjeverozapadnoj Hrvatskoj proizvodi od pamtivijeka. Proizvodnja je prilično jednostavna, ne treba nikakvu zaštitu, ne treba gnojidbu, mala borba protiv korova, ali to se uglavnom rješava sa rokovima sjetve, vrlo jednostavno za kombajniranje, onda dolazi problem, treba je odmah posušiti. I to je to što se tiče same proizvodnje na polju. Zašto je odmah treba posušiti? Da se ne zapali, da ne ožegne. Potom se zrno pročisti i oljušti parom ili mehaničkim putem. Zatim se melje ili koristi cjelovito u pripremi razno raznih jela. Može se dinstati sa lukom pa se podlije sa masnoćom. Poznati su štrudli od Heljde. Puni se pile sa, pečeno pile se puni sa Heljdom. Ma, veli, u mogućnosti su beskrajne. Ukusna jela nisu jedini razlog da se odlučite za Heljdu, jer već godinama je na popisu biljki koje se smatraju super hranom. Puna vitamina B1, B2, vitamina E, ljudi koji imaju problema sa probavom, sa šećerom u krvi, sa masnoćama. Osobito se preporuča dijabetičarima i alergičarima, kojih je sve više. Ne sadrži gluten, ne sadrži taj protein koji izaziva alergije. A možete je pronaći na osječkoj tržnici. I još o vremenu za sutra, prognostičari najavljuju u unutrašnjosti djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivo na oblaku, a u istočnoj Slavoniji u noći i ujutru uz više oblaka još mjestimice i malo kiše. Vjetar slab sjeverozapadnog smjera. Jutarnja temperatura u Slavoniji oko 3 stupnja Celzijeva, dnevna nešto višlja od današnje do 11 stupnjeva Celzijevih. U dnevniku toliko, preporučamo i nastavak našeg programa. Srdačan pozdrav!